Ja, da sam dobio kartu iste osobe koja me nazva iz katedrale. Ukratko. Eko mi cijelo vrijeme pomaže. Kao da želi da otkrije cijelo jutarnju steru. Pa može to taj lik koji piše te, da je mali, pusti ga, da dobro si odi više po mene. A ne, kao što neću radim, a... Htio sam uđe dati krv pa da dobijem slobodan dan, ali su me odbili jer sam zamisli premršan. A ravnatelju su dali. Pa mislim kad se zdravo hrani. Ja se sjećam jednom, mi smo jednom godinu imali nogomet u školi. I naravno, ko će drugi ravnatelj nam je bio trener. Ko će to nas dala loptu, kao znati on to je. A te godine su cure imale nogomet, mislim su čak i nam puta pobjediti. Da, jesu, cure su pobjedile primalje, a mi smo izgubili od žoga. Čekaj, je li to ženska gimnazija? Je. Hoćete li još kaj popis? Pivica! Čaj Jorakovac, ali bez čaja. Stiže. A stiže nam je plesna točka. Da ne biste mislili da mi u Titušu samo pjevamo ili vježbamo nogomet u našoj maloj dvorani. Ne. Tu se vježbaju neke od najozbiljnijih koreografija. Thank you.